Draga Tatjana, pismo. Slušate izvod iz kratke priče Draga Tatjana, pismo, koja se nalazi u novoj kolekciji kratkih priča Tri za tango i druge priče Branke Čubrilo. Draga Tatjana, prošlo je već mjesec dana od kako si iznenadno napustila New York. Bez ikakvog upozorenja, bez da si rekla zbogom Maxwellu ili meni. Čuo sam da su tvog ljubavnika otpustili iz zatvora, iako možda se radi samo o jednom traču. Ova tango scena je neobična arena. Tračevi, jake i slabo kontrolirane emocije i mnogo neosnovanih pretpostavki. Sudar velikih ega. A muškarci, još i veći tračeri, razmaženci i kraljevi drame. Tatjana, nestala si i ostavila ih svih da se drže za svoje nedovršene, neostvarene snove. Što si to učinila, Tatjana? Da, malo te zafrkavam, ali iskreno mogu reći, od kako si otišla, nema više one jedinstvene energije koju si samo ti mogla projicirati. Mnogima od nas izgledalo je jednostavno kao da su se svjetla pogasila. Zvijezda se umorila od svoje uloge i povukla se. Možda se želiš raspitati o Maxwellu, nisam li u pravu? Otišao u Montanu, odbivši da me vidi, kako on reče, ikada više. Slomio mi je srce, Tatjana. Ono što mi je slomilo srce bila je činjenica da je više mario za tebe nego za naše dugogodišnje prijateljstvo. Bili smo prijatelji više od 4 desetljeća. Bio je moj jedini iskreni prijatelj. I kako ja mogu zamijeniti Maxwella? Ili bolje rečeno, kako će Maxwell ikada mene zamijeniti? Tatjana, ti i tvoj uvijek prisutni osmijeh. Tajnovit? Podao? Kako bih to ikada mogao saznati? Tko si ti? Odgovor na to pitanje ostaće tajna, s obzirom da si nam pokazala mnoga lica. No postojalo je jedno tvoje lice kojeg sam bio svjestan, ali nikad nisam mogao shvatiti tko je u stvari bila ta ličnost koju si pokušavala predstaviti. Po mom mišljenju trebala si biti glumica, no biti operna pjevačica nije daleko od onog što sam predumio. Imao sam utisak da svaki put kad uđeš u plesni studio ti usvojiš tu tango ličnost, tu slavnu Tati djevojčicu koja je bila jednako divna prema svima nama. Nedugo zatim, ispod fasade te lutkice otkrio sam dubokog mistika, nekog tko je proučavao metafiziku i okultno. U svojoj duboko skrivenoj potrebi da te obožava baš svaki muškarac koji se zadesi na tvom putu, ja sam vidio ženu koja se boji ljubavi, boji se dubokih osjećaja ili se boji da će izgubiti kontrolu. Ali bilo je tu i više od toga, Tatjana. Ta melankolija koja je također bila prikrivena tvojim osmijehom govorila mi je kako si žalila za prohujalim vremenima. Možda si žalila za osobom koja je otišla zauvijek, pa si stoga u svojoj bujnoj mašti stvorila paralelne živote, stvorila prošle živote u kojima si našla mjesto za sve protagoniste koje si željela zadržati oko sebe. Usprkos tomu nisi imala potrebu da stvarno zadržiš u sebe baš nikoga. Bio sam toga svjestan, vidio sam to u tvojim očima, čuo u tvom glasu, jer u vrijeme dok si bila u New Yorku odlazio sam u Metropolitan operu svaki put kada si nastupala. Zatvorio bih oči i slušao tvoj glas. Dobila si taj glas na dar kako bi ga mase obožavale, ali dar zlatnog glasa smjestio te u neki usamljeni predio iz kojeg nisi mogla dotaknuti ostala ljudska bića kada bi se svjetla pozornice pogasila. Nisi mogla ostvariti prisan odnos.
Samo si se pristojno osmjehivala, darežljiva u komplimentima, davala si neodređena obećanja i odlazila kući sama. I što si kući radila? Vježbala si. Pjevala si u želji da dostigneš nedostižno u svakom od svojih nastupa. U svakom segmentu svoga života, osim u ljubavi, rekao bih. Oprosti mi moju iskrenost, čitala si me kao otvorenu knjigu, a ipak tvoja je knjiga ostala čvrsto zatvorena mom radoznalom umu. Ja nemam tako prodorne oči i razvijenu intuiciju, ali ja sam jako načitan čovjek koji je u samo ovom životu proživio mnoge živote, u jedinom životu za kojeg vjerujem da imamo. Vjerujem da imamo samo jedan život, da se više ne ponavljamo, ne susrećemo se ponovo, ne plaćamo dugove i ne otkupljujemo svoje duše. Iako mogao bih te pitati, kako ćeš ti otkupiti svoju dušu nakon onog što si učinila Maxwellu? Zatekao sam ga jednog dana plakati. Nikada on nikome ne bi priznao da je plakao zbog jedne žene, ali plakao je gorko dok si sa mnom te noći plesala i nisi htjela uputiti niti jedan pogled u njegovom pravcu. Da, imao je 55 godina, ali moraš znati da što smo stariji, to neki od nas postaju sve mekši. Upravo to se dogodilo Maxwellu kada te sreo. Povjerovao je da je napokon sreo svoju drugu polovicu. I onda sam se pojavio ja. Radoznao, nezainteresiran posmatrač. Da li sam to bio? Ili to za tebe nije bilo dostatno? Muškarac koji je bio samo radoznali posmatrač. Ako želite saznati što se dogodilo sa misterioznom Tati, Maxwellom i Bartolomeom, potražite kolekciju kratkih priča 3 za tango i druge priče na Amazonu ili Barnes & Noble, sljedeći link ispod. S engleskog priču prevela i čitala Branka Čubrilo. Kao i uvijek, hvala na slušanju. Pritisnite like, comment ili subscribe.